Poštovani gospodine predsjedniče Vrhovni zapovjedniče oružanih snaga, gospodine državni tajniče, gospodo generali, gospodo časnici, dočasnici, vojnici, sve vas pozdravljam s osobitim poštovanjem u ovoj prigodi obilježavanja dana vaše brigade. Obilježavanjem ovakvih obljetnica čuvamo sjećanje na 3., 5. i 7. gardijsku brigadu koje su bile okosnice u obrani, a kasnije oslobađanju svih okupiranih područja Republike Hrvatske tijekom Domovinskog rata. Hrvatski vojnici, Hrvatska gardo, pozdrav vama i sretan vam vaš dan. Gospodine načelniče, državni tajniče, zapovjednici, poštovani gosti, obitelji, ako ih ima, hrvatski veterani i branitelji. Stojite na ramenima divova, titana koji su bili tu, neki su još uvijek ovdje i među vama, koji su obranili Hrvatsku. S njihovih ramena se bolje vide, to su široka ramena, koja obvezuju i koja predstavljaju naš identitet, kako je u svom snažnom i motivirajućem govoru govorio načelnik Tihomir Kundić. Ako ništa drugo, zbog govorničkih vještina je dobro da je postao načelnik glavnog stožera. A vjerujem i drugoga. Vi imate ispred sebe ili oko sebe tri uporišta života svakog vojnika. Kako ja to vidim? Prvo je dužnost prema domovini na koju ste prisegnuli i koja je sveta. I koja nije svakome dana i na koju nije svatko kao građanin prisegnuo. Štitit ćete i štitite prema toj prisezi hrvatski demokratski politički poredak, ljudska prava, granice, teritoriji, ljude, hrvatske stanovnike. Ratovi, posebno u Ukrajini, pokazuju nakon više desetljeća vrludanja i nerazumijevanja ili možda krivih zaključaka da je čovjek, vojnik, pješak, presudan. Bez njega ništa. Ove gardijske brigade, sljedbenice triju veličanstvenih hrvatskih pobjedničkih brigada, pobjedničkih i čistih, pred savješću, a za one koji vjeruju i pred Bogom. Domovini vjeruju. Zahvaljujemo predsjedniku Republike Hrvatske. 25. znači...